samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Nedelja, 29. septembar. Današnji sunčev dan počinje i završava se sa čistim karmičkim i sudbinskim energijama, jer će na nebu da se spoje sunce i Merkur sa južnim mesečevim čvorom na 6. stepenu Vage, a od podne mesec će preći u znak Djevice i time nam najaviti kraj jednog ciklusa, jer smo ovaj septembar i započeli sa mladim mesecom u Djevici i koji će danas da nam bude u stvari uvertira za nastupajući mlad mesec u Vagi i delimično solarno prstenasto pomračenje koje nam stiže za 3 dana. Kao što rekoh malo pre, ova konjunkcija, znači Sunca i Merkura sa južnim mesečevim čvorom na 6. stepenu Vage, je najava za nastupajuće solarno pomračenje, to jest mlad mesec koji imamo 2. oktobra. Ovaj stelijum me podsjeća na mudru izreku, to jest više pitanje Meše Selimovića. Zar niko ne može pobeći od svoje prošlosti? Zar se ljudi moraju okretati u krug, nesposobni kako bi izmenili sudbinu koja je ime unapred određena? Jer južni čvor i jeste kompletna naša prošlost. Sve ono što naša duša nosi sa sobom iz svih prošlih inkarnacija. Dok su sunce i Merkur naša svest i naš um, koji će danas se setiti svega. Jer samo tako naša duša i može da dočeka na pravi način nastupajuće pomračenje i ovaj mlad mesec u Vagi. Pošto se stelijum nalazi u znaku Vage, naravno da će sve što je u simbolici ovog znaka danas biti probuđeno u nama i na taj način možemo da se setimo, to jest podsjetimo šta treba, a šta ne treba da radimo kada su naši odnosi u pitanju, posebno oni porodični i ljubavni. Za mnoge koji imaju naglašen znak Vage, ali posredno i znak Ovna, Raka i Jarta, danas će imati prilike da kroz neku situaciju, neki odnos, odrede jednu veliku karmičku grešku iz prošlog života koja ih je blokirala i sprečavala da žive svoj život punim plućima, posebno kada je privatan život u pitanju. Prošlost se danas aktivira na način na koji vas ohrabruje da se udaljite od starih, to jest pogrešnih ili toksičnih navika, etike i projekcija koje su narušile vaše partnerske odnose. Dolazi do izražaja poseban scenario u ponašanju koji uključuje ili ugađanje ljudima nepotrebno, ili pak pasivnost, ili pak površnost u svemu. Nepravda se mora danas ispraviti. Neravnoteža je postala toliko ozbiljna i problematična da jednostavno moramo da uradimo nešto ako želimo da se izvučemo iz ovog lavirinta. Venera, vladar Vage, je u znaku Škorpije, koja je uvek okrenuta nekoj transformaciji, i to onoj Feniks transformaciji. Nešto mora da umre kako bi nešto drugo moglo da oživi. Danas tako imamo priliku da prisustvujemo jednoj velikoj životnoj transformaciji, suočiti se sa tajnama ili preskakanju ili zaobilaženju istine, ili pak neprijatnih pitanja koje su vam do sada visila nad glavom ili se gurala pod tepih zarad mira u kući, jer su upravo tu sunce i Merkur koji će vam dati i svesti bistar um da to sve bez problema iznesete na površinu, kao ono u filmovima kada vampira izložimo suncu i on se rasprši na vetru. Ovo ne mora da bude direktan obračun, jer se ponekad najveće bitke odigravaju i u senci, iza scene, i niko nikada neće saznati osim vas koliko je snage bilo potrebno da se ona i dobije. Ono što sada uradite će preokrenuti vaš kompas i promeniti balans karmičkog tasa u drugom smeru. Južni čvor ne mora uvijek da bude negativan. Ovo bi mogla biti pozitivna kulminacija nekih događaja koja se gradila dugo vremena, u ovom našem slučaju čak od oktobra prošle godine. I kao rezultat možemo da imamo na primjer ljubavnu priču koja ima sada već napokon svoj srećni kraj, ili neka poslovna priča koja kreće na vašu vodenicu, ili pak jednostavno neka situacija gdje će pravda napokon da bude zadovoljena. Ovo sve bi trebalo da se desi vrlo lako i spontano, jer zamah južnog mesečevog čvora iza sebe ima snagu prošlosti, jer su njegov vetar u leđa upravo sunce i Merkur. Ali ipak, ako želite da napredujete i ostvarite željeni cilj, to znači da morate vi biti ti koji će nešto inicirati ili gurati ili se suprotstaviti nekom ili nečemu, a ako je potrebno i malo potrčati za tim. I nadasve morate ispratiti, to jest pratiti svoju strast. Nemojte se zadovoljiti sa idejom da će to sve samo od sebe da se reši, onako kako vi to ste isplanirali ili želite, jer neće. Ovog puta ono što vi budete uradili, ono što vi budete pokrenuli će vas jedino dovesti do vašeg željenog cilja. Mjesec u Djevici nam stiže popodne i vidjet će se osjetiti promjene vibracije oko nas. Znak Djevice je zemljani promenljivi znak, pa su tako i emotivne reakcije na spoljašnje događaje mirnije i staloženije, nego dok je mjesec bio u vatrenom temperamentnom znaku lava. Retko kada dok traje tranzit mjeseca kroz znak Djevice se dešava da se ekstremno odreaguje, posebno emotivno, na neku situaciju, jer su emocije stabilne, izbalansirane i odmerene, to jest pod snažnim utjecajem logike i racije. U vrijeme dok tranziti mjeseci u Djevici, obično se fokus usmerava na organizaciju poslovnih i privatnih obaveza, obraća se više pažnje na detalje, insistira se na praktičnom i logičkom pristupu svemu i svakom. Također ovo bude i period kada ostanemo više svesni svog tela i svog zdravlja, pa je tako ovo dobar period za konsultacije sa lekarom ili promjenom režima ishrane ili konkretno radu na regulisanju bilo kakvih pogrešnih ili loših navika i rutina. Kada su njegove energije usklađene, to je savršeni balans između racije i osjećanja, logike i emocije, uživanje u životu i praktičnoj strani života. Dok traje tranzit mjeseca kroz znak Djevice, ta dva dana smo obično dobro fokusirani, naročito ako nam taj mjesec sklapa dobre aspekte sa našim natalnim planetama. Disciplinovani smo, imamo više posla i obaveza nego inače. Sve se radi isključno, pedantno i strpljivo. Brine se puno, da se nešto ne previdi, zaboravi, ne uradi kako treba, da se neka situacija ili osoba ne proceni pogrešno. Više nego obično, osjećamo se krivim i nešto nas tera da se stalno pravdamo za sve i što treba i što ne treba. Također u ovom periodu vodimo računa više o svom zdravlju, ali isto tako savjetujemo, negujemo i lečimo drugi. Mudra izreka za današnji dan. Ne mešajte loše reči sa svojim lošim raspoloženjem. Imaćete mnogo prilika da promenite raspoloženje, ali nikada nećete dobiti priliku promeniti reči koje ste izgovorili. Do sutra i ponovnog slušanja, puno sreće i puno dobrih vibracija. Želi vam vaš astrolog Nevenka Blažik. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.